Seminar naziva Čim se moji udruže da me služe. Dio je nove kretnje duha unutar misije čiste istine. I time se tiče svih nas ili vas. Hvala tebi Isus, ovdje u Splitu, koji ste dio ove zajednice. Hvala ti Isuse, jer odgovaramo na važno pitanje. Što je volja Božja? Volja našeg gospodara po pitanju duhovnog zajedništva koje čini zajednicu Isusa Krista, to jest koja je svrha tog zajedništva. I učimo važan princip, jer vidim da ga većina još nisu razumjeli, a to je da mi moramo imati misao Kristovu, 1 Korinčanima 2.16, da sve u nama mora biti dovedeno do pokornosti Isusu Kristu, 2 Korinčanima 10.5. Ako ćemo mi, upravljani njime kao glavom, biti doista tijelo Kristovo, u kojem On prebiva po Duhu Svetom Božjem, hvala tebi Isuse, i upravlja ga na zemaljskoj stazi, da bi dovršio ono što je započeo činiti i govoriti u tijelu iz Nazareta, Dijela 1.1 King Jamesa, to je prije svega da traži i da spasi što je izgubljeno. Po Matej 18.11-14 i Luki 19.10. Doista, ne samo ova zemlja, nego i cijeli svemir stvoreni su da se palom omogući povratak nazad k Ocu, u izvorno stanje i to savršenstvo u ljubavi. Zato se je Sin Božji utjelovio, zato je išao na križ. U njemu je Bog, naš Otac, svoju ljubav pokazao prema svima nama. Umro je za nas dok smo još bili griješnici, da nas vrati k sebi, Rimljanima 5.8. Jer toliko je ljubio svijet, Ivan 3.16, da je dao svog jedino rođenog sina, da nijedan koji u njega vjeruje ne pogine, to jest duhovno umre, nego da ima život vječni. To veliko djelo, najveće djelo milosrđa koje Isus Krist započeo u tijelu iz Nazareta, dovršio dijelom na križu, a dovršava u potpunosti po Duhu Svetom Božjem kroz crkvu svoju, hvala te Isus, je razlog zašto On želi da se mi formiramo u zajednicu. Pa da vas podsjetim, objava 808, prva objava u radnoj verziji nove knjižice, što je broj 80, naziva duhovna zajednica. Ja bih rekao da ova objava obuhvaća sve druge. Prva rečenica, naučili smo da je to sjeme Božje riječi koje On želi posaditi u naše srce, koje zaljeva unutar tijela objave, objašnjavajući da bi na kraju zadnja rečenica bila plod kojeg On želi proizvesti u našem životu, kao i svugdje u Svetom Pismu. Gdje god je objava, odozgo isti je princip, kad znamo razdijeli Sveto Pismo na zasebne dijelove. Dakle, volja je Stvoritelja, ja dodajem neba i zemlje, svih nas, našeg Boga i Oca. U Kristu Isusu mi ga spoznajemo, pristupamo mu i vidimo ga, po Ivanu 14.9. Dakle, volja je Stvoritelja da se u Splitu, piše na zemlji, ali mi smo trenutno u Splitu, pa nas to zanima. Volja je Stvoritelja da se u Splitu, pazi, formira jedna zajednica. Koja mu je spremna služiti. I stoga je aktivna u volji gospodara. To bi bio Isus Krist.
za izbavljenje izgubljenih duša. Na isti način kako je Isus bio potpuno podložan Otcu i prihvatio njegovu volju u sebe savršeno, hvala ti Isuse da bi dovršio njegovo djelo. Ivan 4.34, Ivan 6.38, Hebrejima 10 stihovi 7 i 9. Na isti način. Mi ovdje učimo, ja vidim da ovo ljudima izmiče, da mi nismo na pravom položaju. Ne možemo biti tijelo Kristovo dok ovo nije naša misao. A dok nije, moramo razumjeti da to u nama što se tome protivi, to naše razmišljanje, naš stav je na našoj strani mudrovanje i oholost koji su od đavla, koji dotle vlada u nama dok riječ Božja, volja Božja, Krist kao mudrost Božja ne zavlada u nama. Stoga je naš zadatak u cijelosti, a ovdje što se tiče ove teme, upokoriti sve u nama božanskoj objave i prisvojiti ovu misao. Onda to vas učim. Dakle, to je moja namjera. Onda, ne prije, mi možemo imati zajedništvo duha na koje smo svi pozvani, Filipljanima 2.1. Jer za to zajedništvo mi moramo imati istu misao, isto razmišljanje, isto nastojanje i gajiti istu ljubav. Mi to ne možemo u prirodnome, ali možemo ako svi usvojimo ovo. Hvala tebi Isuse kao njegovu volju za nas. Najprije u razumu, a onda u nastojanju. Fokusirani na jedan cilj. Zašto je nužno da se formira zajednica duha, učili smo juče. Jer ta zajednica može postići puno više nego pojedinac. Više čega? Govorili smo drugog dana, kad smo objašnjavali tko su i što su izgubljene duše. Danas se ponovo podsjećamo na izgubljene duše. Hvala tebi Isuse i naučit ćemo na koji način ih mi možemo jedino po uputi od ozgo kroz sveto pismo i kroz objave privest u Kristovo tijelo. Ti koji to čine valjano su ribari ljudi, tako se zove današnja propovjed. Volimo te Isuse, pa da vas podsjetim. Ja bih htio da mi ovo usvojimo. Ovo je riječ Božja. Time božanska istina, božanska mudrost ili misao, logos na grčkom, Ivan 1.1. Mi moramo to usvojiti kao naš način razmišljanja i djelovanja. I ono što se u nama protivi, mi moramo upokoriti. Jer što se protivi od protivnika, to važi za sve, ali ovdje što se tiče duhovnog zajedništva, jer dobar broj ljudi ima kao i u svemu drugome svoje fantastične ideje o tome kako to treba biti. Zato nam se on objavlja ovako otvoreno jasno, kako je najavio u Ivanu 16.25, ne više u slikama koje su za nas zagonetke, ne razumijemo ih zbog našeg nezrelog stanja, pa je time riječ o kraljevstvu Božjemu, Matej 13.19, za nas besplodna i u našem životu ne donosi rod. Dakle, ja hoću da vi razumijete što se od nas očekuje u svezi svakog, hvala ti Isuse, bilo kojeg božanskog nauma ovdje što se tiče zajedništva. Da usvojimo princip, kasnije je lakše. Dakle, volja, točno govori, volja. Volja je stvoritelja da se u Splitu formira jedna zajednica koja mu je spremna služiti. Pazi ovo. I stoga je aktivna u volji gospodara za izbavljenje duša. Hvala tebi Isuse. Učili smo drugog dana tko su te izgubljene duše. Hvala ti Isuse da su ljudi na zemlji izgubljeni na dva načina. Dok nisu spašeni, izgubljeni su u potpunosti. I onda kršćani kad su spašeni, izgubljeni su dok ne postanu čista ljubav. Kad postanu čista ljubav, kao u početku, kad su bili stvoreni na sliku Božju, onda su se vratili k Ocu u njegovu kuću, što je konačni cilj, i onda su potpuno nađeni. Stoga imamo dvije razine izgubljenih duša, nevjernici i kršćani, dok nisu postali čista ljubav. U oba slučaja, hvala tebi Isuse, za njih su podignuti ribari, podignuti su sluge da ih dovedu nazad Kristu, doista. Hvala tebi Isuse, ima taj tekst, znam da ga niste do sad čuli, ali evo prilika je.
prava. Jeremija 16. poglavlje, tu se spomenju ribari, naučit ćete nešto važno i o Svetom pismu i o njegovom nastojanju. Jeremija 16. poglavlje, stihovi 14-16. Pazi sad ovo. Ranije, evo u Jeremiji, ovo mi se čini isto, da vidite kome govori, ajde ovako. Znači, zato evo dolaze dane riječi Gospodnja, kad se više neće govori živoga mi Gospoda, koji sinove Izraelove, sinovi Izraelovi su naš duhovni čovjek u Svetom pismu, izvede iz Egipta. Egipat bi bio ovaj svijet, vladavina protivnika u čovjeku i čovjek koji obmanutog uma razmišlja poput ovog svijeta, dakle čovjek koji je potpuno odvojen od Boga, u vlasti protivnika, zaslijepljen, na putu propasti. Pazi sad ovo, 15. stih. Nego živoga mi Gospoda, tako će se govori, koji sinove Izraelove izvede iz zemlje sjeverne. E sad vi znate, evo i u Jeremiji 6. poglavlje spominje se narod sa sjevera i možete pretpostaviti da je kao i u svemu drugome tako i što se tiče strana svijeta situacija potpuno drugačija nego se čini prirodnom čovjeku. Koga briga za sjever, zapad, istok i jug? Od kakve koristi to tebi, prijatelju, kad čitaš? Nikakve. Ali kad znaš da to ima duhovno značenje, da se odnosi na duhovnu stvarnost, da nisu to zemlje nego stanja i kvalitete, kad znaš da istok predstavlja božansku ljubav, kad znaš da zapad predstavlja tome nasuprotno i odsutnost božanske ljubavi, kad znaš da jug predstavlja božansko svjetlo mudrosti, onda znaš da sjever predstavlja odsustvo svjetlosti, tamo neshvaćanje, zamračenje, odsustvo vjere. I taj otpad od vjere, to stanje nije samo u svijetu, nego govori o sinovima Izraelovim, govori o crkvi. Oni su na sjeveru, u sjevernoj zemlji. Oni ne vide i ne razumiju. I za njih su podignute sluge da ih vrate nazad. Jer doista, pogledajte stanje u crkvama, nije li to stanje sjevera? Stanje odsustva svjetla. Stanje odsustva istine te vjere. Kad dođe on sin čovječi, hoće li naći vjere na zemlji? Luka 18.8. Ne, neće. Pazi sad ovo. I dobro, i vratit ću ih iz zemlje sjeverni, te iz svih zemalja kamo ih bijaše prognao, vratit ću ih u zemlju njihovu koju dadoh ocima njihove. Pazi u Jeremiji 6. poglavlje, nešto prije kad spominje kasnije narod dolazi sa sjevera. Pazi sad ovo, komu da govorim, pazi sad ovo, i koga da opomenem da bi poslušali? Gle, uho im je neobrezano i ne mogu čut. Eto, riječ Gospodnja postade im porugom, ne uživaju u njoj. Nije li ovo za ljude u crkvama? Da vidite ko je prognanu u sjevernu zemlju i koga narod sa sjevera opasan, koji ne ostavlja iza sebe živoga, koga on porobi. To su neistine koje proizlaze iz zlog života, koje uništavaju duhovni život. To je narod sa sjevera. Posljedica toga je potpuno odsustvo spoznaje, ovo zamračenje koje vlada u svijetu, koje prethodi kraju. Hvala tebi, Isuse. Dakle, čitamo Jeremiju 6.10. Komu da govorim i koga da opomenem da bi poslušali? Gle, uho im je neobrezano i ne mogu čut. Eto, riječ Gospodnja postane im porugom, ne uživaju u njoj. Evo, idemo dalje. Spuštamo se do 16. stiha. Čisto da vidite tko su oni o kojima ovdje govori da ih treba vratit, ali im treba ususret posla sluge. I ti sluge moraju biti opskrbljene. Naučit ćemo danas zašto sluge imaju uspjeha i zašto nemaju, kad budemo objašnjavali zašto učenici Isusovi nisu uhvatili ribe dok ih Isus nije podučio. Pazi sad ovo. Ovako veli Gospod, stanite na putove i vičite i upitajte za vjekovne staze. Koji je put dobar? Pa njime pođite i naći ćete spokoj dušama svojim. Ali on je rekoše, ne idemo. Nije li to stanje među ljudima u crkvi? Evo ti puta Isusa Krista koji vodi u život, puta ljubavi, vječnog puta, ali oni rekoše, znamo put, ali ne idemo. Hvala tebi, Isuse.
I onda, evo ga, 19. Čuj zemljo, zemlja predstavlja ovdje crkvu. Ja ću, evo, dovest zlo na ovaj narod, plod njihovih namisli, jer nisu slušali riječi moje, ni zakon moj, nego ga odbaciše. E, zato ova nevolja oko nas. I ljudi hoće propast ako on ne podigne sluge i ne pošalje ih njima u susret, da ih oni upecaju i ulove za njega. No postoji način kako se to jedino može postići. I mi ćemo danas taj način naučiti. Volimo te Isuse, dobro? Dakle, evo, živoga mi Gospoda koji sinove Izraelove izvede iz zemlje, tako će se govoriti. Iz zemlje sjeverne i svih zemalja, kamo ih bijaše prognao, vratit ću ih u zemlju njihovu koju dadoh ocima njihovim. To je obećana zemlja. Stanje sjedinjenja s Bogom kroz ljubav. Hvala tebi, Isuse. Pazi sad ovo. Evo, poslaću mnoga. Mnoga bi bilo mnogo. Poslaću mnoga ribara. Riječ je Gospodnja koji će ih uloviti. A zatim ću dovest mnoge lovce koji će ih goniti sa svih gora i sa svih brežuljaka i svih pećinskih rasjeklina. Dakle, ovdje najprije govori o ribarima, ljudi. O čemu večeras? Mi moramo razumjeti koja vrsta ljudi su ribe. Naučit ćemo to večeras. I onda govori o lovcima, ljudi. Oni se nalaze, ti ljudi, u drugoj atmosferi nego ribe. More je ispod ove zračne atmosfere, to je viša sfera. I onda govori da će njih loviti, to na tri razine. Po gorama, po bregovima i po pećinama. I sad ljudi kad čitaju to u Svetom pismu, a ne znaju da postoji duhovno značenje i da svaka riječ ima duboki smisao i da se tiče stanja u crkvi, to znači stanje u ljudima, da sadrži važne upute, za njih ovo ne znači ništa. No ipak ovdje su dane važne upute. Hvala tebi Isuse, pa ćemo mi o tome govoriti večeras. Neću sad tumačiti, nego kasnije. On mora poslati za ljude ribare da ih ulove i mora poslati lovce. Hvala tebi Isuse da ih pronađu. Mi smo pozvani da budemo ti ribari i lovci ljude. No ne možemo. Ne možemo, o čemu večeras? Svojim snagama. Jer ako idemo svojim snagama, ljudskom pameću, bez njegove snage duha, to jest njegovog prisustva, mreže su nam prazne. Hvala tebi Isuse. Isuse, ja te molim da ti izliješ Duha Svetog Božjeg kao pomazanje po Otkrovenju 3.18, da pomažeš oči sviju koji slušaju time duhovno razumijevanje i da se oči koje nisu zdrave iscijele, da ljudi doista razumiju tvoju riječ i time tvoju volju i da ono što je u njima tama postane svjetlo. Po Mateju 6.22 i 23, Isuse, i da onda ljudi koji su spoznali u sebi istinu i hodaju na svjetlo te istine za tobom, koji si svjetlo svijeta i istina koja pokazuje jedini put koji vodi u život, po Ivan 8.12 i 14.6. Amen. Isuse, ja te molim da ti dotakneš rukom svojom, duhom svojim moja usta i da riječi koje ja govorim budu pune duha i života od tebe, po Ivanu 6.63, da one bude život, doista, da nadahnjuju život, da potiču na istinski život i to u ljubavi, jer doista, samo oni koji ljube našli su život, koji ne ljube ostaju smrti. Po 1. Ivanovoj 3.14, Isuse, hvala ti, a pozivam anđele, služničke duhove, da siđu ovdje među nas i surađuju sa mnom u molitvi i predavanju riječi, da učinci budu silni, zbog čega im ja dajem potpuno odriješene ruke po vlasti koja mi je dana u imenu Isusovom, po Mateju 16.19 i 18.18. Amen. A svezujem svakog zlog ili nečistog duha
One koji upravljaju mrakom na ovom svijetu, po Efežanima 6.12, ja svezujem slamam i moć i izgonim ih i zabranjujem da se vrate i očituju na bilo koji način, u bilo kojoj mjeri tijekom cijele večere u ime Isusa Krista, da se odvija nesmetan protok riječi Božje, riječi života po 1. Ivanovo 1.1 i da to sjeme života padne na plodno tlo naše duše, da budemo vjerni, marljivi vršitelji, ne samo ljeni slušatelji koji zavaravaju sami sebe. Hvala ti Isuse, i da ta riječ donese željeni rod istinskog preporoda zbog kojeg si ti Oče i izgovorio svoju riječ po Izaji 55.11, da ti se ne vrati besplodna, a ujedno je taj preporod i svrha našeg zemaljskog života. Hvala tebi Isuse, amen. Da se podsjetimo na ono gdje smo jučer stali, vezano za duhovnu zajednicu, time zajednički rad u svrhu pojačanog djelovanja, jer o tome smo govorili jučer, zato što također izvjestan broj ljudi ne razumije da je njegova volja, to je jasno iz Svetog pisma, njegova volja da mi budemo tijelo koje je sastavljeno od mnogih udova, od kojih svaki ima jednu funkciju danu od njega, da po svojoj djelotvornosti doprinosi izgradnji Kristovog tijela u ljubavi, po Efežanima 4.16. Hvala tebi Isuse. Stoga smo mi pojedinačno udovi, ali isto tako udovi jedni drugima. Hvala tebi Isuse. Nije li tako po Rimljanima 12.4.5. Pa da se podsjetimo, objavač 5.0.9.1, duhovna zajednica, zajednički rad, duhovna zajednica će mi uvijek biti od velike koristi, kaže Otac, jer oni će postići puno više nego pojedinačna osoba može ostvariti radeći sama za mene i moje kraljevstvo. Ipak svaka pojedinačna osoba treba pokušati zadobiti sljedbenike za mene. Svaki pojedinac treba težiti proširiti duhovnu zajednicu. On hoće da se širi zajednica, da bude što više duhovnih članova, da zajednica bude jača i time snažnija i time učinkovitija za njega. Svaki pojedinac treba težiti proširiti duhovnu zajednicu i uvijek voditi nove radnike. Evo ga, radnike. Ja sam baš razmišljao o tome, da li je moguće da Kristovo tijelo, dakle djelatni organizam, ima neki ud ili dio koji nije djelatan. Pa evo, razmisli za sebe gledajući svoje tijelo. Je li ima jedan ud ili dio tijela ili organ koji nije djelatan? Ne, tako i u Kristovom tijelu. Mi bi to trebali riješiti jednom za svagda. I uvijek voditi nove radnike k meni, budući, evo ga, da će mnogi žetaoci biti potrebni tijekom posljednjih dana, a ovo jesu posljednji dane, a onda će biti još više posljednji, a onda dolazi kraj. A prije nego što dođe kraj, onda će se, hvala ti Isuse, raspiriti, rasplamsati posljednja borba za vjeru, i tu će doista ovo zajedništvo doći do izražaja, kako smo prvog dana govorili, kao živi bedem Kristovih ratnika, čija je moć i snaga i nepobjedivost u njihovom istinskom zajedništvu. E, zato on nas sprema. I uvijek voditi nove radnike k meni, budući da će mnogi žetaoci biti potrebni tijekom posljednjih dana, i rad koji još treba biti napravljen prije kraja, pazi, će zahtijevati svaki napor. Hvala te Isuse. Volimo te Isuse. Ti si kralj Isuse. Objava 4.7.5.5. Zajednica vjernika, Božje prisustvo, njegova crkva. Kaže ovako:
gdje se izgrađuje jedna mala zajednica koja se trudi djelovat u moje ime, koja se ravna po mojoj volji i koja u vjeri u mene izvodi dijela ljubavi, koja prima moju riječ i pred ljudima zastupa moje učenje ljubavi, e tamo sam ja neprestano prisutan i činim da moj duh djeluje u toj zajednici. Ponovit ćemo ovo. Dakle, mi bez njega, time djelovanja njegovog duha, ne možemo napraviti ama baš ništa prirodnim snagama. Ivan 15.5. Stoga mi moramo doista uložiti sav napor da razumijemo što je potrebno na našoj strani i onda to i činimo da bi osigurali njegovo prisustvo i onda djelovanje u nama i po nama po Duhu Svetome. Hvala tebi Isuse. Pazi, gdje se izgrađuje jedna mala zajednica koja se trudi djelovat u moje ime. To znači sa imenom Isusovim na usnama i sa kvalitetom koja je u imenu Isusovom u nastojanju, a to je spasenje svijeta, jer to znači ime Isusa. Koja se ravna po mojoj volji. O, jako važno. Koja se ravna ili upravlja po moje volji i koja u vjeri u mene izvodi dijela ljubavi. Mi ne možemo očekivati da on koji je ljubav bude prisutan tamo gdje mi samo čitamo o ljubavi ili pjevamo pjesme o ljubavi. To vam je, znate, obmana. On ne može koji je ljubav biti prisutan nego tamo gdje je ljubav, jer Bog je ljubav i tko živi u ljubavi živi u Bogu i Bog živi u njemu, po 1. Ivanovoj 4.16. E tamo sam ja neprestano prisutan i činim da moj duh djeluje u toj zajednici. Ja sam osobno usred njih, to znači prisutan među njima, samo ako se spominju moga imena i u srcu se izjašnjavaju za mene. Pazi. I onda ću ja neprestano upravljat njihove misli. Pazi, ovo je jako važno. Bez ovog čovjek ne može. Nikako ne može svojom riječju koju izgovara pred drugim ljudima nikoga uvjerit i nikoga privest Krista. Jer onda on ide svojim snagama i njegova riječ nema snagu, prazna je, šuplja je, nema nikakav učinak na ljuda i ne samo to, nego on i ne zna što treba reći. Jer je njemu sve mutno, jer ide svojim snagama. Pazi sad o. I onda ću ja neprestano upravljati njihove misli tako da oni govore samo istinu ako žele naučavati bližnja ljudska bića. Pazi o. Ja ću neprestano blagoslivljati njihovo nastojanje koje je usmjereno na duše bližnjih. Ja ću im očigledno biti savjetnik i vođa kako bi povećao tu malu zajednicu. Bez toga mi ne možemo povećati zajednicu jer nemamo s čime kad on nije s nama. To što mi govorimo ne može ljude uvjeriti, ne može ljude razuvjeriti, ne može pobiti ono što krivo misle, ne može im pomoći jer Isus nije s nama i ne djeluje po nama. I zato postoje uvjet. Pazi. Ja ću im privoditi ljude koji su prijemčivi za moju riječ koju treba širiti, evo, i uvijek će se moja podrška izražavati na taj način što ću predstavnicima moga učenja,
To su ribari ljudi, sad ćemo doći, podariti izvanrednu nadarenost za naučavanje, pa će djelovanje moga duha biti prepoznatljivo. Pa idemo sad na spomenute dijelove pisma, ovo ćemo ponoviti. Hvala tebi Isuse. Dakle, ribari ljudi, i ovdje u Jeremiji, lovci ljudi iz Jeremije 16:14-16, točnije 16. Dakle, on kaže, to kaže u Marku 16:15, idete u cijeli svijet i propovijedajte evanđelje svakom stvorenju. Pri tome on misli na svako stvorenje na nebu, hvala ti Isuse, na zemlji, ispod zemlje, a pri tome ne misli doista na ptice, životinje i ribe, nego na kvalitetu ljudi koji su time predstavljeni u Svetom pismu, širom Svetog pisma. Stoga, tko su ribe? I zašto Isus baš ribare odabrao? Da bi njih poslao u službu. Da bi to razumjeli, mi moramo razumjeti kakva je kvaliteta postojanja, kvalitete ljudi što se tiče u moru. More je najniža atmosfera od tri atmosfere. Imate more, zrak i eter. More je najniža atmosfera od sve tri atmosfere. I predstavlja prirodno u oba značenja. Prirodno kod ljudi koji su van crkve, van svjetla, van vjere, ali su naklonjeni, ili prirodno kod ljudi koji su van crkve, van vjere, ali su zlog srca. U oba slučaja oni su ribe. U oba slučaja oni su ribe, jer su ljudi u Isusovo vrijeme bili skroz prirodni, nije bilo duhovni, ko oni danas. Volimo te Isuse jako malo, ako itko. I zato je on odabirao za svoju službu ribare zbog te podudarnosti. Ribat ljude ili ribarit ljude bi bilo ljude podučit na način da od prirodnog postanu duhovne. Jer jedino kad postanu duhovne, Isus ih može pojest i time oni po duhu postanu dio njegovog Kristovog tijela ili kršćane. Po prvim Korinčanima 12:12-13. Zato Isus volio papat ribu. Hvala tebi Isuse. Jeste razumjeli ovo? Radi se o sferi postojanja predstavljenoj u prirodnome, kao i sve drugo, ovdje sa morom. Morem. Morska stvorenja, dakle, prikazuju prirodne ljude. Njihov način razmišljanja, njihov način djelovanja. To bi bilo što se tiče riba. Što se tiče ovdje, vratit ćemo se mi ribarima, što se tiče lovaca, oni su na višoj razini, jer je to zračna atmosfera i radi se o životinjama koje su u toj atmosferi. I zato on spominje da će lovce slat da ih ulovi po bregovima, po gorama, brežuljcima i u pećinama. To su znači duhovni ljudi. Ja ću vam dati dva primjera, danas sam ih u mailu spominjao, to je meni jako živo. Jer sam ja jučer bio na sastanku, najprije sa prirodnom osobom, koja još nije spašena, koja je van crkve, time nije u svjetlu, puna je zlih požuda i strasti, to je logično. I onda sam bio također sa dvije duhovne osobe koje su u crkvi, na različitom stupnju svjesnosti, i ja oboje, jednu pecam, a druge lovim. Jeste razumjeli? Kod jednih ja imam udice za pecanje, jer ih ja moram uvjeriti na način koji je na njihovoj razini razumljiv, znači na prirodan način. A kod ovi koji su duhovni, ja doktrinalno govorim. I ovi koji su duhovni, oni mogu biti na više razina. Mogu biti u božanskoj ljubavi, što je planina, mogu biti u ljubavi prema bližnjemu, što je brežuljak, ili mogu biti samo u vjeri bez dobročinstva, bez pravog prosvjetljenja, što znači u pećini. Jeste razumjeli? I onda on diže sluge da oni mogu svima pristupiti, i onda mogu i ove prirodne uvjeriti koji su ribe, koji nisu duhovni u svakakvom su stanju, da on njih izvuče, da ih upeca. I onda objašnjava prirode stvari na njihovoj razini, što je njima razumljivo, da bi ih iz te prirodne sfere podigao duhovno i onda uzeo za Krista. Dok ove koji su u crkvama, on isto želi uzeti za sebe i dignuti ih na još višu razinu, zato što i tamo ima različitih ljudi. Jeste razumjeli o čemu Sveto pismo govori? Ali govori o kvaliteti. Ali da bi oni to mogli činiti, da bi oni to mogli činiti, hvala tebi Isuse, oni moraju pristupiti na izvjestan način.
Pa idemo sad vidjeti, evo kad smo tu, imamo poziv prvih učenika, samo ćemo kratko. Poziv prvih učenika, oni su bili ribari. Izvještaj o tome kraći imamo u Mateju, 4. poglavlje, stihovi 17-20. I onda imamo u Luki, 5. poglavlje, hvala tebi Isuse, stihovi 1-11. Tamo je nešto opširnije. U svakom slučaju, ja ću vam to skratiti da ne čitam sve. Znači, Matej 4. poglavlje, 17-20 stih, i Luka 5. poglavlje, 11 stihova. Luka je bolji izvješta, iako isti izvješta, ovaj kraći, ovaj duži. Dakle, sljedeće se događa. Oni su pecali cijele noći, ali ništa nisu uhvatili. Isto se ponavlja i u 21. poglavlju Ivana. Pecali su cijele noći i ništa nisu uhvatile. To što su pecali cijele noći i što ništa nisu uhvatile je razlog zašto današnji ljudi ulažu napor, a nikoga ne mogu prevesti Kristu. Zato što rade svojom snagom, svojom pameću i svoje pale prirode, bez vodstva Isusa i bez istinite doktrine božanske riječi. To je zašto učenici nisu ništa ulovili, a pecali su cijele noći. A mi znamo da peca znači peca za Isusa. Da on to popapa. Znate, Isus popapa je kao recimo kad govori da će izbljuvat mlake. Neće on nikoga izbljuvat, jedno je izbacivanje, a drugo je unošenje u Kristovo duhovno tijelo. Znači, oni moraju, ako će oni ikoga dovesti Kristu, biti pod vodstvom Duha Svetoga i po istinitoj doktrini iz riječi Božije. Pazi sad ovo. I zato je Isus ušao u jedno od njihovih lađica, otisnuo se i najprije ih naučavao doktrinu iz riječi, jer to predstavlja lađa. I nakon što je on naučavao prva 4 stiha, Luka 5:1-4, onda im je rekao da idu baciti mreže. Mreža predstavlja doktrinu. Mreža predstavlja ono čime se hvataju, a to je inteligentno objašnjenje ili sistem, ako se radi o vjeri, da bi se ljudi mogli uvjeriti. I on je rekao, ja sam peca, mi smo ništa nismo uhvatili, ali na tvoju riječ bacit ću mreže. I kad su bacili mreže, toliko su ribe uhvatile da su se mreže skoro poderale i morali su zvati druge ljude iz druge brodice da im pomognu da te ribe izvuku. Nije li tako? I ta slika vam je na plakatu. Jeste razumjeli ovo? Hvala tebi Isuse. I nakon toga su oni sve ostavili, on ih je pozvao da budu ribari ljudi i onda su išli za njim. To je prvi izvještaj. Drugi izvještaj je iz spomenutog Ivana 21. poglavlje. Isus je sad uskrsno i pojavljiva se učenicima, to je bio 3. put. Pazi, ovo je baš zanimljivo. Bijahu zajedno Šimun Petar, Toma zvani Blizanac, Natana ili Skane Galilejske, zatim Zebedejevi i još druga dva njegova učenika, i kaže im Šimun Petar, idem ribarit. Rekoše, idemo i mi s tobom. Izađoše i uđoše u lađu, ali te noći ne uloviše ništa. Znači, oni su ušli u lađu, znali su doktrinu, ali su svojom pameću. Tako ljudi kad idu čitati Sveto pismo, pa idu Sveto pismo naučavati, ni to ništa razumiju, ni to vi oko njih. Zato što to oni naučavaju po noći. Noći svog razuma bez svjetla, bez ljubavi, bez vodstva duha. Pazi sad ovo, kad je svanulo. To bi bio izlazak sunca. Isus dolazi kroz ljubav po Duhu Svetome. Pazi sad ovo. Znači, Isus mora biti prisutan. Kad je već svanulo, stade Isus na kraju, ali učenici nisu znali da je to Isus, i kaže njima Isus, dječice, imate li što za pojest? Ovdje piše prismok, ja ne znam što to znači, to neka čudnovata hrvatska riječ. Imate li što za pojest? Odgovoriše mu, nemamo. Zamisli to. Zamisli kad nas bude Isus pitali, imate što za pojest, a mi nemamo ništa. A znate što znači pojest? Krist, mi ga vidimo prirodno i razmišljamo prirodno pojest. Naravno, malo umočiti masno ulje, popiti vinca i to. Ali pojest znači postat dio onoga, hvala ti Isuse, tijela koje je pojelo. To znači prisvojiti da bi postalo dio. Duhovno pojest za Isusa znači postat dio Kristovog tijela.
a možemo postati dio Kristovog tijela jedino po duhu. Jeste li vi ikoga meni priveli? To je pitanje. Ne, nismo. Hvala, nemamo. A on im reče i daj nam točno, evo sad nastavljam, točno način na koji se duše trebaju privoditi. Kaže, bacite mrežu na desnu stranu lađe i naći ćete. I baciše oni i više ne mogoše izvući od mnoštva ribe. Desno u riječi Božoj predstavlja ono što je iz ljubave. Ili ti ga volju, a volja je ljubav, lijevo je razumijevanje i time razmišljanje. On je rekao da moraju primijeniti njegovu doktrinu ljubavi u životu i na taj način pristupiti ljudima i kroz dobročinstvo kojih mora pokretati donijeti njegov nauk i da će na taj način neznaborce, otpadnike, ljude slabe vjere privesti u tijelo Kristova. Pa onda ovaj si stih zapišite jer je važan. I pazi, jeste li mi ikoga priveli? Ne, jer smo sa svojom pameću iz krive ljubavi, bez vodstva duha, ne u zajedništvu s Isusom, išli raditi u vinogradu. I zato nemamo Isuse ništa da bi ti mogao pojest. A Isus im reče, bacite mreže na desnu stranu lađe i naći ćete. Desno znači ljubav koja mora pokretati sve naše misle, mora pokretati svo naše djelovanje. To je božanski princip o kojem riječ Božja govori, kojega Isus izlagao kao njegov nauk. I jedino ako mi iz tog principa po njegovoj uputi ljubimo druge ljude, oni će onda otvorenog srca kroz ljubav moći primiti njegov nauk, primijeniti taj nauk, postati postepeno duhovni i na taj način postati dio Kristovog tijela. I baciše oni i više je ne mogoše izvući od mnoštva ribe. Isuse, hvala ti. Hvala tebi, Isuse, i volimo te, Isuse. Idemo trenutak na drugu objavu, da ovu misao potvrdimo. Objava 3312, zajednica vjernika, snaga vjere. Jedna zajednica vjernika može stvoriti velik blagoslov usred nevjernika. Jer ako oni u potpunosti, najprije, pazi, najprije mi, naglasak je na nas. Mi ne možemo ništa bez njega napraviti i zato je naglasak na naš odnos s njime. Jer ako oni u potpunosti žive Božju riječ i sami na sebi ispunjavaju Božja obećanja, vjernici će dati živi primjer za Kristovo učenje ljubave. I istovremeno dokaz za istinitost njegove riječi, kroz što i nevjernici mogu doći do vjere, ako su oni dobre volje. A ova zajednica vjernika je Kristova crkva, kroz koju se sad rasprostranjuje njegova riječ. Jer mi riječ njegovu ili evanđelje širimo ili stavljamo na svjećnjak. I kroz tu riječ ili evanđelje mi onda pridobivamo ljude, jer oni moraju najprije čuti riječ, primijeniti riječ i kroz primjenu se vratiti Bogu. Jel' tako? Pazi sad ovo. Jer tko živi u vjeri ispunjava božanske zapovjede, stoga uzima Kristovo učenje ljubavi za liniju vodilju svog načina života i taj će nastojati svoje bližnje potaknuti na to. On će im predočit Božju riječ, on će im propovijedat ljubav, pa će on će pokušat učvrstit njihovu vjeru i nastojat će ih uključit u Kristovu crkvu, zajednicu vjernika, kako bi osvojio njihove duše za Božje kraljevstvo. On će tako radit za Božje kraljevstvo. Kako će radit za Božje kraljevstvo da bi njegov rad bio uspješan? Pa evo sad ćemo ponoviti. Ako on u potpunosti živi Božju riječ, i sam na sebi ispuni Božje obećanje, da je to u njegovom životu ispunjeno i živo, e onda će on dati primjer za Kristovo učenje ljubavi.
I istovremeno, dakle, primjerom i životom dokaz za istinitost njegove riječi. E onda nevjernice na taj način mogu doći do vjere. Zašto? Pa živo im je to. Ako su dobre volje. E, a ova zajednica vjernika je Kristova crkva. Koji? Koji žive Božju riječ, na njima su se ispunila Božja obećanja i na taj način su živi dokaze Isusa Krista, njihov život je svjedočanstvo. E onda je ova zajednica vjernika Kristova crkva, kroz koju se sad rasprostranjuje njegova riječ, jer tko živi u vjeri, ispunjava božanske zapovjede, stoga uzima Kristovo učenje ljubavi za liniju vodilju svoga života. E taj će nastojati svoje bližnje potaknut na to, on će im predočiti Božju riječ, on će im propovijedat ljubav, on će pokušat učvrstiti njihovu vjeru i nastojat će ih uključiti u Kristovu crkvu, zajednicu vjernika, kako bi osvojio njihove duše za Božje kraljestvo. To vam je pecanje. Osvojiti njihove duše za Božje kraljestvo. Duše koga? Pa riba. Tko su ribe? Ljudi koji su u moru, u prirodnome, u moru ovog svijeta. U moru ovog svijeta. Ono moru gdje su se svinje utopile. Hvala tebi Isus. Prirodni ljudi. Bez vjere. Van Božje crkve, Božjeg saveza, Božjih obećanja i dalje u vlasti protivnika, po Efežanima 2.12. Nema drugog načina da Krist može djelovati kroz nas, osim ako mi djelujemo u zajedništvu s njime. Kroz istinitu vjeru u njegovu riječ koju primjenjujemo i time živimo ljubav. I kroz ljubav smo u zajedništvu s njime i onda nam on može dati živu riječ i iskoristiti nas da mu privedemo duše. A tako jedna zajednica vjernika može vrlo blagotvorno djelovat i također pripremit bližnje za nadolazeću borbu vjere. To je ono što je pred nama. Hvala tebi Isus. On njima može pružiti dokaz, ta istinit vjernik, koja snaga leži u vjeri i koje bogato znanje ljudima donosi život u ljubavi. I oni će time biti potaknuti ljudi da njeguju vjeru i ljubav i kroz to se osnaže i osposobe da pruže otpor kad i njima priđe borba vjere. E sad ponovo prelazi na onaj dio kojeg smo i prvog dana, a i jučer smo ga spominjali. Govori o zajednici boraca za Krista koji su međusobno povezani, kroz to povezivanje osnaženi i onda tako zajedno djelotvorni za Krista, a ujedno, evo ponovo isto govori, rade jedan zaštitnički zid za ljude koji su kolebljivi i u opasnosti propasti. Pazi sad njega. Jedan će se morati ohrabriti, podići na drugome, a vjernik će također imati snagu da bude podrška slabovjernome. A zajednica vjernika će poput bedema odoljevat nasrtajima kroz svijet, kroz ljude bez vjere. Jer Božja riječ prenosi veliku snagu vjernicima. Božanska volja je ljudima proglašena kroz Božju riječ. Njima je dovedeno Kristovo učenje ljubavi, pazi ovo, i tko ispunjava Božju volju, živeći u ljubavi, također će biti prožet Božjom snagom, a ova je nepobjediva. Tako da vjernik može bez brige gledat ususret na dolazećem vremenu i također prenijeti snagu onima koji se priključuju, koji pristupaju zajednici u volji da učine ispravno pred Bogom.
Na koji način mi možemo ljude koji nisu u Kristu Isusu, time nevjerni, oni koji su u svijetu na putu propasti, ili ljude negdje u drugim zajednicama koji su bebe, nisu još sazrjeli jer su krivo podučeni, na koji način jedino mi njih možemo dovesti Kristu, pa da taj Krist živi u nama, da je u nama Božja snaga kroz njegovu riječ, život u ljubavi, da je naša vjera oživljena, da oni vide na nama dokaz te vjere, istinitosti Božje riječi, i da preko nas prime snagu ljubavi. Dok mi to nemamo u sebi, pa ne možemo mi nikoga upecati. Možemo mi po cijeli dan stajati na obali i držati udice, ali neće se ništa upecati. Hvala tebi Isuse. Vjernik ne gubi njegovu vjeru, jer ono što on posjeduje u duhovnom dobru odgovara istine. On to nikad više ne ostavlja. A ovo duhovno dobro mu je također donijelo, misli se na živu Božju riječ, na istinu, donijelo duboku vjeru koja je sad živa, odnosno vrši djela ljubavi, čime se duhovno znanje čovjeka sve više povećava. I onda ono što on govori pred čovjekom koji stoji ispred njega i potrebit je, jer je obmanut ili nije primio istine to znanje, tom čovjeku u duši odjekuje kao istina, zato što je Krist u tome i može u njegovom duhu amenovati ovo što ovaj čuje. Bez toga mi ne možemo nikome ništa. To mislim, svi znaju. Ljudi ulažu napor i onda se čude kako ih nitko ne čuje i kako nikoga ne mogu uvjeriti. Zato što doista one najprije nisu napravili pravi spoj. I dok taj pravi spoj nije napravljen, Isus Krist ne može prebivati u nama po duhu i biti djelatan kroz nas kao riječ istine i time svjetla, i kao snaga koja ove ljude koji su potrebite snaži, nadjačava, oslobađa i privodi Kristu. E to su ribari ljudi. I zato ribari nisu ništa upecali. Pazi što on kaže. Izađoše i uđoše u lađu. Lađa bi bila doktrina, kao i svi drugi brodovi, sve ono što sadržava, ono što sadržava, hvala ti Isus, ono što je sadržano su dobra istine ili znanja. Prema tome lađa predstavlja doktrinu. I oni su ušli u tu lađu, kao što Isus ušao u lađu, ali su bili bez njega, jer su po noći. To ukazuje na njihovo stanje, gdje nije prisutan on kao svjetlo, istine te spoznaje. On je došao tek kad je svanulo. I oni su naučavali, dakle, oni su znali što piše. Oni su imali znanje, ali unatoč tome nisu ulovili ništa. Jeste ikad razmišljali o tome? Unatoč silnom znanju, koje jest naše imanje na izvjestan način, ono što izlazi iz naših usta ljudima nema smisla i nikoga ne možemo uvjeriti. E to znači pecat i onda doći sa praznim mrežama, a ući u lađu. Nije li to tragično? Hvala tebi Isus. Isuse, hvala tebi. Takva će vjera biti nepokolebljiva i zato će također izdržati u posljednjoj borbi. Na njemu će se, na kome? Na čovjeku u kojem je vjera živa kroz ljubav. Na njemu će se mnogi slabovjerni osnažiti i nevjernici promijeniti i doći do vjere. Jer će snaga vjere biti očigledna. A koju oni koji duboko vjeruju traže, pazio, kako bi bližnjima pružili dokaz da je Božja riječ istina i zavrijeđuje najpotpuniju vjeru. Zašto je ovo stvarno bitno pitanje, zadnja rečenica? Znači, mi, naš život mora biti pred drugima dokaz da je riječ istinita. Koja riječ? Pa riječ, recimo, dajem vam svoj mir, nekakav svijet daje, pa si miran.
miran da to kod tebe zrači, a mir svi traže. Ili ovo vam, to je Ivan 14.27 i 16.33, to je riječ. Ili ono, hvala tebi Isuse, znači on kaže, ovo vam govorim, a govori o ljubavi u 17 stihova Ivana 15, da moja radost bude u vama i vaša radost bude potpuna. I onda se radostan, a nitko nije. Ti si onda dokaz istinitosti riječi, utjelovljenje božanske riječi, time njega samoga, time snage koju on kroz tebe, kroz tvoje riječi i tvoje djelovanje prenosi na njih i onda to njih osvoji za Isusa. Dotad nema učinkovitih, stvarnih radnika u vinogradu Gospodnjem, jer oni nisu žive same. Ne možeš ti dati život nekome ako ti nisi živ. Stoga mi moramo uvjete ispuniti da bi mi doista bili ribari ljudi. Mi doista, hvala ti Isuse, trebamo sve te uvjete najprije u sebi spoznat, preispitat sebe i onda uložiti napor da te uvjete ispunimo. E onda Isus može djelovati u nama i po nama i onda mi nešto možemo napraviti. Inače možemo mi slušati, ništa se neće dogoditi. Idemo nazad na ovu objavu, ja ću je sad ponovo pročitati, ovo prvo mi se čini važno. Dakle, gdje se izgrađuje jedna mala zajednica, to smo mi. Sad ćemo polakše. Koja se trudi djelovati u moje ime, znači za spasenje svijeta. Koja se ravna po mojoj volji. To ovdje učimo. Da mi moramo riješiti. Mi moramo riješiti. Ja ću vršiti tvoju volju. Evo me, kaže Isus, Hebrejima 10, stihovi 7 i 9. Evo me Bože, u svitku knjige. Oni su imali svitke, mi imamo korice. Između korica ove knjige piše o mene. Ja sam došao vršiti tvoju volju. Znači, vi morate kroz ova vrata ući na Bogu služenje, tako da ste riješili da ćete vršiti njegovu volju, postati kao i sam Isus, utjelovljenje njegove riječi. U početku bijaše riječ, riječ bijaše u Boga, Bog bijaše riječ, u riječi bijaše život, život bijaše svjetlo ljudima i onda to svjetlo ja utjelovljujem i ja sam svjetlo svijeta. Hvala tebi Isuse, Ivan 1.14, Matej 5.14 i to svjetlo svi vide po mojim dijelima i slave Oca, ja ih uzmem za Krista po Mateju 5.16 i donosim rod po Ivanu 15.8 koji proslavlja Oca, jer mi Otac daje što god poželim po Ivanu 15.16. Jeste razumjeli? Ribari ljudi, hvala te. I mislim, važi i za lovca, ali nas više zanimaju ribari, zato što više oko nas ima prirodnih ljudi koji su u mraku, koji doista ne spoznaju, koji su tjelesni. I mi ih moramo učiniti duhovnima. Ribarit ljude je prirodne ljude učiniti duhovnima, jer samo kad su duhovni mogu ući u Kristovo tijelo po jednom duhu, Duhu Svetom. Jel mi to možemo napraviti? S kojim duhom ćemo mi to napraviti? Ne ljudskom snagom ili vojskom, kaže u Zahariji 4.6, nego duhom mojim. Inače, pogledajte koliko napora, koliko truda, koliko sastanaka, koliko priče i ništa. I ništa. Hvala tebi, Isus. Isus mora biti s njima. Zato Isus njih najprije naučava, ušao u brodicu. To se može izvući iz konteksta Luke 5. Ali oni su, jer Petar je rekao, znači Isus je došao, oni su tu noć lovili, ništa. Isus je došao i onda otisnuo lađu i naučava. I onda je rekao, bacite mrežu. Mreža predstavlja istinitu doktrinu, ali mi je moramo razumjeti, a mi nemamo shvaćanja dok nismo u ljubavi. Pa vidi ljudi, oni ne mogu objasniti čovjeku ispred njih najjednostavnije međuodnose i zakonitoste, jer njima to nije živo. Mi najprije moramo naš odnos riješiti prema njemu. Većina nije, nema prave podložnosti, nema prave voljnosti da se njegova volja ispuni u svemu. Mi moramo prvu zapovjed u sebi najprije riješiti, pa onda ići pred bližnjim. Jel' tako? Pazi što kaže. Gdje se izgrađuje jedna mala zajednica koja se trudi djelovati u moje ime, koja se ravna po mojoj volji, koja u vjeri u mene izvodi djela ljubavi. Koja prima moju riječ i pred ljudima zastupa moje učenje ljubavi. Koja je to Isusova? Isus ih je naučava. Što mislite, što ih je naučava?
Što mislite, kakve su oni mreže bacili da su ulovili nakon što ih Isus naučava, prije toga ništa nisu ulovili? Koji je to Isusov nauk koji oslobađa, jer je istina, po Ivan 8:31-32? Pa ljubite kao što sam ja vas ljubio. Ako mi ovo ne ispunimo, ma nema, ma koja smo mi zajednica? Ako mi ovo ne ispunimo, pa zar nije rekao, po ovom će poznat svi da ste moji učenici, jer imate ove agape ljubav jedne prema drugima. Kako on po duhu može prebivat ljubavi u nama i oko nas, ako mi nismo taj prvi odnos uspravo? Pa nikako. Koga ćeš ti uloviti za je? Čime ćeš ga uloviti? Čime? Misli, udice za ribe, prirodne ljude, ti njega moraš, čovječe, razuvjeriti, ti ga moraš jednostavno uzeti. Upecat ga moraš. To su uvjeravanja, sudice. Lovci imaju lukove i strele, to su, hvala ti se, doktrina i pojedinačne istine. S tim se lovi. Tako ja lovim ove u crkvama. Ja ih nanišanim i upucam. Što će oni kad im ja objasnim duhovno značenje, gotovi su. Recimo, ovo ribari ljudi, oni nikad čuli, zato to vam je jedna strelica gotova, direktno u glavu i evo njega, gotov je. S čim ćeš ga ti upecat? Pazi, koja prima moju riječ i pred ljudima zastupa moje učenje ljubavi, tamo sam ja neprestano prisutan. Znači, ako on nije prisutan, nema ulova. Kad je on prisutan? Evo, točno ti je dao uvjet. Kad se mala zajednica nalazi koja dijeli u njegovo ime, koja se ravna po njegovoj volji, koja u vjeri u njega živi u ljubavi, koja prima njegovu riječ i pred ljudima zastupa njegovo učenje ljubavi. Kako? Riječu i djelom. Po ovom će svi znat da ste moji učenici, jer imate ljubavi jedni prema drugima. Kakve ljubavi? Moje ljubavi. Jel' tako? Ivan 13:34-35. E, pazi. Tamo sam ja neprestano prisutan i činim da moj duh djeluje u toj zajednici. Ja sam osobno usred njih, to bi bilo među njima, samo ako se spominju moga imena i u srcu se izjašnjavaju za mene. E, to su uvjeti. I sad pazi. E, onda ću ja neprestano upravljat njihove misli tako da oni govore samo istinu. Nešto misle da je istina, nego stvarno istina. Ako žele naučavat bližnja ljudska bića. Evo, ja sam to napisao na mailu, reću vam. Ja sam se našao s jednom ribom i pričali smo tako. Hvala ti Isuse. Ateizam je bio dio priče, kad je s druge strane ateista. I iz ranijeg razgovora smo mi bili zaključili kako je ta osoba imala uvjerenje, jer je visoko obrazovana, da su svi vjernici primitivni. Ono, primitivni ljudi koji je lako obmanut, znate, već kao ono, vjeruju u nešto čega nema, svak zdrave pameti vidi da toga nema, i onda takva osoba smatra da su ti ljudi primitivni. I onda zna vjernika i većina jesu primitivni i to pomaže tome. Jer osoba priča s njima, ovi ne znaju ništa reći pametno, ne mogu ništa dokazat, ne mogu ništa objasniti, što bi visoko obrazovana osoba ih potuče. Čime će oni nju uvjeriti? Ničime. I sad dođe ona do jednog ribara. I nakon što sam ja bacio udicu, hvala tebi Isuse, zaključak je bio, pa ja kad bolje, ateisti su primitivni. Oni su u principu preprosti. Njima inteligencija nije zdrava. Oni su bezumni, jer ne vide toliko jednostavne dokaze svugdje oko nas o vrhovnoj inteligenciji stvoritelju. Svugdje se to vidi kad imaš pameti. Ja moram biti veći u pameti da bi ja nju uhvatio na udice. Jeste razumjeli? Kako će, mislim, logično da ima toliko ateista kad su vjernici još gori od njih. Kad ne žive u ljubavi, nema u svjetlosti, u požudama su kao i ovi, isti su lažljivci, kradljivci, ne mogu primjerom utjeloviti Isusa Krista, u njihovom životu nema dokaza istinitosti riječi, jel' tako? Pa su oni u miru, u radosti, u pobjedi? Pa nisu. I ovi sad gledaju, čime ćeš ga uhvatiti? Čime ćeš ga uvjeriti? I sad sebe preispiti. Hvala tebi Isus. Ribari ljudi, s čim ćeš ti upecat u ribu? Mislim, ovo meni bilo fascinantno, jer je prošli razgovor bio da su vjernici primitivni. Da su stvarno niže inteligencije.
Ali sad se okrenula. Jer sam ja izložio stvaranje, ukazao prstom, pozvao na inteligenciju, dokazao nepobitno, prirodno, to je udjeca, prirodno, prirodno me, da je zaključak bio da su ateisti primitivni. Jer ne vide Božju moć i veličanstvo u svemu i nema izgovora. Po Rimljanima 1.19 i 20, jer je to očito. A kojima nije očito, oni su doista, hvala ti Isuse, primitivni, zloupotrebljavaju inteligenciju koja im je dana od Boga da ga spoznaju u svemu vidljivom. I upecao je. Hvala tebi Isuse. Jeste razumjeli ovo? Ili dođeš ovima u crkvama koji imaju ljubave, imaju dobročinstva, imaju nešto vjere, ali su neistine. Njima trebaš lovca poslat da neku strelu opali, da ih upuca na pravi način sa pravom istinom doktrine, da im pobije njihove lažne doktrine, da ih izbavi od nečastivog. Pa smo pričali o molitvi za umrle i upecali dvije. Hvala tebi Isuse, jeste raz, jer smo pričali o ljubavi. Tebi to mora biti živo. Postoje uvjete za to. Čemu se mi okupljamo? Koja je svrha zajedništva? Da klimamo glavama, bilo je super predavanje. Ne, hvala ti se, da budemo podučeni, da primijenimo, da utjelovimo, da budemo svjetlo svijeta. Da naša djela proslave njega i da predobijemo, da ih otmemo protivniku i predobijemo za Isusa. Zato smo ovdje. Zato vam je ova knjižica nova. To je svrha toga. Mi moramo prisvojiti ili primiti da bi mogli dati. E onda ću ja neprestano upravljati njihove misli tako da oni govore samo istinu. Ako žele naučavati bližnja ljudska bića. Pa ja sam danas bio s jednim našim vjernikom koji je živ. I on meni priča zgodu sa jednim nevjernikom, hvala tebi Isuse, koji je u svijetu u potpunosti. Dakle, pije, drogira, nije mu ništa sveto, ništa podsmjehuje se vjernicima. I kaže on, njemu ušli su u neku priču i ovaj ga je pomeo sa čistom istinom. Jer je njemu živa, jer mu je oživjela. I ovaj ga je slušao i gledao razrogačenim očima i nakon pola sata što je bio u duhu, to znači s Isusom, ovaj je rekao, stvarno ovo ima smisla. Do sad kad su mi vjernici govorili o stvaranju, o Adamu i ja sam mislio, ljudi moje, što je vama s glavom, jeste vi pri sebi, daj, ne mogu vas slušati. A isto su oni priču ispričali. Pitajte se zašto je to tako. Zašto mu je on uzeo pažnju, zašto on rekao to ima smisla, a ovi mu pričao nema nikakvog smisla. Jer jedni pecaju sa Isusom, a drugi bez Isusa. Jedni po noći, a jedni kad zora svane. Jesmo se sad razumjeli, sad ste ga uhvatili, vidim ja na licima, dobro? Malo nam je trebalo, ali uhvatili ste ga. Hvala ti Isuse. I onda ću ja neprestano upravljati njihove misli tako da oni govore samo istinu. Ako žele naučavati pec, pa moraš ga ti podučit. To je broj jedan. Hvala ti Isus. Tako se ljudi, tako se svi mijenjamo. Ako žele naučavati bližnja ljudska bića, ja ću neprestano blagoslivljati njihovo nastojanje koje je usmjereno na duše bližnjih. Hvala tebi Isuse. Na duše. Ja sam pričao s tom osobom, znači osoba inače koja je prirodna, nije dobra. Najprije je duša u vlasti đavla, u tami, u neljubavi, svezana je, plačena od zlih duhova, čisto da znate. I ja sam toj osobi prošao direktno kroz onaj, znate, svi su se naučili, mi, one, vi svi, od djetinjstva predstavljati pred drugima bolji, dok je unutra hvala, skroz druga situacija. I dok ti ljudima ne prođeš kroz tu barijeru, možete se vi družiti godinama na toj prvoj razini, laži, ništa se ne događa. Ti moraš proći kroz to i dotaknuti dušu, i to ljubavlju. I dok osoba ne osjeti ljubav, neće te čuti. Ja sam prošao direktno s ljubavlju i onda razotkrio tu situaciju, otkrio točno stanje i kad je ta istina zazorila duša, nije mogla reći ne. I onda smo se spojili, čuli poruku.
Tako se pecaju ribe. Hvala tebe, Isus. Zašto ljudi ništa ne upecaju? Pa zato što oni nisu živi. Jer ne ispunjavaju ove uvjete. Mi smo zato tu. Pazi, zajednica koja se ravna, mi moramo naučiti. Ja ću imati ovaj seminar i onda u Zagrebu i dovršit ćemo ovo, knjižica će. Znači, mi moramo usvojiti. Njegova volja, ja vršim. Nema svaki put, ne znam koja priča. Nikad nećeš uspjeti, nikad. Njegova volja, moja primjena. Ne moja pamet, čud, meni se čini da nikad se ne zna, a što, a možda može. Njegova volja, moja primjena. Vršitelj riječ. Ja ću neprestano blagosliljati njihovo nastojanje koje je usmjereno na duše bližnjih. Ja ću im očigledno biti savjetnik i vođa kako bi povećao tu malu zajednicu. Ja ću im privoditi ljude koji su prijemčivi za moju riječ koju treba širiti. Jer ja to vidim u mom životu. Dakle, u meni stalno dovodi ljude koji su prijemčivi za riječ i kojima ja onda predajem riječ. I na taj način kad nas Isus spojio, ja njima predam ovo znanje u snazi duha i evo njih. I onda se neprestano povećava broj. Nije li tako? Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Ja ću im privoditi ljude koji su prijemčivi za moju riječ koju treba širiti i uvijek će se moja, evo, pazi, uvijek će se moja podrška, Isus, izražavati na taj način što ću predstavnicima mog učenja, to su ribari, jel tako? Učenici, ribari ljudi. Što ću predstavnicima mog učenja podariti izvanrednu nadarenost za naučavanje. Isus je uvijek prvo naučavao. Uvijek. Uvijek. Matej 4.23, uvijek. Matej 9.35, uvijek. Naučavao. Uvijek. Pa onda propovjeda, pa onda djelo. Uvijek. Uvijek, Luka 5, 1.15, uvijek je prvo naučavao, Nazaret, uvijek, Luka 4, 18, 19, uvijek je naučavao, tako je nauk prvo, mi moramo ljudima objasniti, otkriti istinu, razuvjeriti ih, pobiti ih, uvjeriti ih, pokazati im put i prenijeti snagu od njega, da se mogu pokrenuti, jer ljudi nemaju snage, ljudi nemaju snage. Se razumjeli? Ne može on sam. Mi moramo biti posrednici za njega što ne možemo ako on nije u nama. Ako mi nismo spoje napravi. Mi moramo ljude dotaknuti ne samo naukom, nego i snagom da mi njih kad su spoznali potaknemo i omogućimo da krenu. Da se u njima pokrene motor. I uvijek će se moja podrška izražavati na taj način što ću predstavnicima mog učenja podariti izvanrednu nadarenost za naučavanje, pa će djelovanje moga duha biti prepoznatljivo. Evo ga. Tako da će biti prepoznatljiva i moja volja da se treba širiti evanđelje. A tko nastoji ispunjavati tu volju, taj pripada mojoj zajednici, mojoj crkvi, koju sam ja osobno ustanovio na zemlji. Prvo poglavlje u knjižici, radna verzija, govori o tome da je volja stvoritelja da se na zemlji u Splitu i svim našim gradovima formira jedna zajednica koja mu je voljna služiti u svrhu izbavljenja duša. A drugo poglavlje, da onda ta zajednica postaje Kristova crkva. Neobrnuta. Znači, neobrnuta, nego tek ta zajednica, to zajedništvo koje živi u njegovoj volji, proglašava evanđelje, utjelovljuje evanđelje, e onda je crkva koju on utemeljio, jer je on temelj crkve. I onda zadnje poglavlje, malo, njihovo zajedničko ljubavno djelovanje u posljednjim danima, a to bi bilo prilike ovih dana, a pripremamo se za najgore od posljednjih dana, to je posljednja vjerska borba. Tako da će biti prepoznatljiva moja volja da se treba širiti evanđelje, a tko nastoji ispunjava tu volju, taj pripada mojoj zajednici, mojoj crkvi, koju sam ja osobno, Isus, ustanovio na zemlji. Moja crkva bit će samo mala
Kako to? Kako to, Isuse? Biće samo malih pravih sljedbenika. Kako to? Zato što se ljudima ne da umrijeti za sebe. Ne da im se živjeti ljubav, jer to znači odustati od starog života. Zato će biti mala, malo stado, ne velika, jer veliki, široka staza, volimo te Isuse, široka staza ovog svijeta, to se svima nekako mili, ali uska, trnovita, odustajanje, žrtva, poniznost, trpljenje, nepravde, to malo njih nalazi i ta jedina vodi u život. I nije li tako po Mateju 7:13-14? Zašto malo stada? Pa treba odustati. Hvala tebi Isuse. Hvala tebi Isuse, je li tako? Moja crkva bit će samo mala. Me ovo baš veseli. Volimo te Isuse. Što nije... To nas spašava, evo neki su se nasmijali, hvala tebi Isus. Biće samo malo pravih sljedbenika koji sa svom, koji su to, koji sa svom ozbiljnošću teže savršenstvu. Savršenstvu čega? U ljubavi. Koji su tako duboko u vjeri da se obraćaju meni samome za pomoć i tu pomoć primaju u obliku moje riječi. Koja je snaga? Oni su u vjeri i stoga me prepoznaju i evo ga, pazi, ovo je bitno. Oni su u vjeri i stoga me prepoznaju i ulaze u pravi odnos koji im osigurava moje prisustvo. Ne možemo mi bez njegovo prisustvo. A kad sam ja mojima prisutan. Evo sad romantika. A kad sam ja mojima, onda je situacija drugačija. Mogu me i čut i ja im mogu objaviti moju volju. No zajednica vjernika, misli se nove vjernike, neće se nikad brinut sama za sebe. Ona nastoji uvući one koji su vani, te ih se trudi zainteresirat za mene i moje kraljevstvo. A ja blagoslivljam njih i sva njihova nastojanja. Zajednica, Isus kaže, mojih. Pa neće se samo za sebe brinuti. To ne postoji kršćani koji brine samo za sebe. Ako ne vjerujete, nastavite čitati ove spomenute Filipljane 2. Jedan govori o zajedništvu duha, dva govori o tome što je to zajedništvo, iste misli, razmišljanje, nastojanje, ista ljubav. Onda 3-4, ne bi vjerovali, govori o nama. Da ne budemo tašte, da ne činimo ništa da bi se nadmetali s ljudima, da kad dolazimo među druge ne gledamo samo sebe, nego i ono što je drugoga. I sad pazi 5. stih, taj je, rekli bi Francuzi, tuše. Neka u vama bude isti način razmišljanja kao Kristu Isus. 6. stih, on se nije grčevito držao svoje jednakosti s Bogom, nego je sam sebe opljenio, postao slugom. On se odrekao svoje moćne slave, kaže Novi živi prevod, i svoje božanstvenosti, i uze obličje sluge, postao nama nalik, čovjek. I onda, pazi sad ovo, volimo te Isuse, zamisli ti njega, 8. stih, i onda se ponizio i bio poslušan sve do smrti, smrti na križu. I ponizio, i bio poslušan, i onda ga Bog preuzvisi. Tako će i tebe, tako će i mene. To su uvjeti. To su, ako hoćeš da se on očituje, da je njegova slava na tebe, hvala tebi Isuse, moramo činiti što Isus čini. Ponizit se, biti poslušan Otcu. A ja blagoslivljam njih i sva njihova nastojanja, jer njihovi članovi, to smo mi, trebaju čvrsto stajat u posljednjoj borbi na ovoj zemlji. To slijedi. Hvala tebi Isuse. Samo tamo gdje ja mogu biti prisutan kroz živu vjeru i nesebičnu ljubav,
Tamo ljudi mogu imat snagu za izdržat što? Pa progonstva, pritiske koji slijede, težinu vremena koje je pred nama. Već i sad nije lako. Što to znači izdržat? Vjernici, što znači izdržat? To znači ne donijet krive odluke za svijet, za tijelo, za sebe iznad drugoga. Nisu li vjernici već većina donijeli sve te krive odluke? One su već pale. Što znači izdržat? To znači donijeti pravu odluku. Bez obzira što se čini da je sve tome protivno, da ćeš propast, da ćeš ostati bez, da ćeš izgubiti posao, da nećeš imati hrane, da te niko neće... Koliko ste vi donijeli krivih odluka? Po tom pitanju, kompromisa. O tome govorim. Pa ne možeš ti to izdržati, te pritiske, nema se za ovo, nema se, kako ću ovo, pa vidi ono, i onda kompromis, i onda pad. I onda gubiš svjetlo, i onda gubiš snagu, i onda već služiš đavu, a ime Isusovo na usnama. Većina ne more u ne čeka posljednju vjersku borbu, već su oni pali u borbe. Samo, zato se mi spremamo, samo tamo gdje ja mogu biti prisutan kroz živu vjeru i nesebičnu ljubav, tamo će ljudi imati snagu za izdržat. Jer ja ću ih neprestano snabdjevat sa snagom, neprestano će primat moju riječ, ja ću govorit s njima, a kome sam ja, dakle, na taj način prisutan, taj će biti snažan i ostaće mi vjeran sve do kraja. Amen. Hvala tebi, Isuse. Pa da onda mi ovo rezimiramo, što mi se čini najvažnije. Za ova 4 dana nastavljamo, naravno, ovo je prvi dio seminara. Njegova je volja, očeva volja, svemogućeg Boga, Isusa Krista, da se mi ujedinimo u jednu zajednicu koju čvrsto veže njegova ljubav i koja djeluje u snažnoj vjeri prema van. Da on može biti prisutan po duhu u toj zajednici i dat nam snagu da možemo njegovu riječ, evanđelje, donijeti dušama koje propadaju jer su vezane od strane đavla, da ih preotmemo. To je naša sveta uloga. Sjećate se koja je ili što je volja Božja po pitanju zajednice? Što on hoće s time? Zašto zajedništvo? Koja mu je svrha? Mi na svjetlu čiste istine imamo jasne upute, iako se to može iz pisma iščitati. I svrha ovog seminara je da vi, ja, one, razumijemo da se mi ovdje prvo u razumu i onda ovdje u djelovanju moramo u potpunosti podložiti ovome, ne filozofirati. Jer to filozofiranje, ja mislim, čuj, možda i ovako zove se mudrovanje i oholost, i ovo služi ove riječi koje moraju biti poput oštrog dvosjeklog mača, da to sve prodre, razlomi, ili poput malja da te sve stijene neistine zdrobi u komadiće. Po Hebrejima 4.12, Jeremiji 23, volimo te se 29, mi to moramo porušiti, te utvrde. Jer jedino kad ovo upravlja nama, onda mi kroz ovo, upravljani od njega, kao duha, možemo formirati zajednicu na svjetlu čiste istine, gdje on može biti prisutan i po duhu svome djelatan i da mi ispunimo našu svrhu. Eto, tu ćemo stati, nemojte nastavak propustiti. Hvala tebi, Isuse. Ti si kralj, Isuse. Amen.